Alırım, yansam da alırım. Ölsem de. Ben gerçekten kimim? Kimin çocuğuyum ben? O kız Yıldız'ın kardeşi oldu, yine öğrenirse ne olacak? Yılanın başı esilecek. Yapma! Yıldız benim karım değildir. Laf olur, söz olur. Umurumda değil. Ama benim umurumda. Bu evden gelinlikle çıkar. Kefeniyle geri döner. Yıldız. U novoj epizodi serije Halef ništa više neće biti isto. Krv, tajne i izdaja, sve će se konačno ispreplesti. U traileru Yıldız je teško ranjena, Serhat je bio u šoku. Ali iako Yıldız neće umrijeti, njena rana će promijeniti sve odnose u Konaku. Dok Serhat pokušava da spasi Yıldız, iza kulisa se odvija mnogo veća drama. Luda Sevde, čije su tajne godinama skrivane, napokon će biti razotkrivene. Ona krije najveću istinu u seriji. Melek je zapravo njena kćerka, a Yıldız je njena sestra. Dakle, njih dvije su pravi sestre. Kada ta istina izađe na vidjelo, Konak će eksplodirati. Luda Sevde možda neće preživjeti ovaj šok. Kako kažu izvori iz seta, njen kraj je blizu. Ako zaista umrije, njena smrt pokrenut će lanac događaja koji će promijeniti sudbinu svih likova. A šta će se desiti kad Melek i Yıldız saznaju da su sestre? Zamisli taj trenutak. Dvije žene koje su se gledale kao suparnice, odjednom shvate da ih veže ista krv. U prvim trenucima šok, nevjerica, suze. Melek će pokušati da to poriče, dok će Yıldız osjetiti tugu i olakšanje u isto vrijeme. Njihov odnos će postati pravi vrtlog emocija između ljubomore, bola i krvi. I možda baš tada shvatit će da su cijelo vrijeme se borile za istog čovjeka, a da su zapravo dijelile istu sudbinu. Ali tu drama nastaje. Yıldız'in brat, čovjek koji već gori od bijesa, saznaće da ga njegova supruga vara godinama s Akifom. To će biti trenutak kada se gubi svaka kontrola. On je već jednom pucao u sestru. Sada će postati potpuno nepredvidiv. Kažu da nikoga neće moći zaustaviti. U njemu će se probuditi krvna osvata i tada niko neće biti siguran. Ni njegova žena, ni Akif, čak ni Serhat i Yıldız i Melek. Ima da ih pobije sve. A Serhat, on će se naći u nemogućoj situaciji između ljubavi, dužnosti i osvete. Još uvijek tvrdi da je nemoguće voljeti dvije žene, ali svaka njegova riječ, svaki njegov pogled prema Yıldız govori suprotno. Nakon njenog ranjavanja osjetit će ogromnu grižnju savjest i u dubini duše počeće da je voli, iako to ne priznaje nikome, pa ni sebi. Njihovi pogledi govore sve. Jedan trenutak u tišini i razum postaje nemoćan pred osjećajem. U međuvremenu Halim nastavlja svoju igru iz sjenke. Sevdine tajne izlazi na površinu, a Serhatov put ka Halefstvu postaje put iskupljenja. Ako Luda Sevde zaista umrije, njene riječi će odjeknuti i nakon smrti, kao prokletstvo i upozorenje. A kada se otkrije da su Melek i Yıldız sestre, ljubav i krv će se sudariti u najtežim trenutku serije. Na kraju, Yıldız neće umrijeti, ali će njena bol postati simbol svega.